voda. Voda je najznačajniji resurs na zemlji. Ona je izvor i uslov života. U vodi je nastao život. Ljudske civilizacije su nastajale pored vode. 83% naše krvi čini voda. Voda prekriva 3/4 zemljine površine, ali je svega 0,08% upotrebljivo za piće. Procjenjuje se da blizu milijardu ljudi na zemlji nema pristup čistoj vodi. Svakog dana 6000 djece umre zbog bolesti povezanih sa nedostatkom vode. Izvori pitke vode neprestano se smanjuju zbog porasta broja ljudi, zagađenja i klimatskih promjena. Po procjenama UN-a, u narednih 20 godina prosječna količina vode bit će za trećinu manja od postojeće. Voda nestaje, postaje sve rjeđa i dragocjenija. Ukoliko ne cijenimo svaku njenu kap, možemo ostati bez najvažnijeg uslova za život. Svaka kap je važna.